Dobro nam došli. Ovo je naš jedan novi projekat ili jedna nova suradnja sa autokućom Turbo Trade. U ovom i u ostalim videima pokazivat ćemo vam auta koja su kod njih na prodaju. Oni se bave isključivo prodajom polovnih automobila. Za sve informacije o ovom koji ćemo danas raditi i o sljedećim idućim autima nazvat ćete na brojeve telefona koje ćemo ostaviti u videu. U današnjem videu imamo Audi Q3 2.0 TDI S-Tronic. Mi ćemo se potruditi da vjerodostojno snimimo izgled auta iznutra i izvana. Nećemo se baviti performansima vozila, a o svim ostalim podacima, tehničkim podacima, cijenama možete nazvati, kontaktirati uvijek kuću Turbo Trade. Pa pođemo. Znači radi se o vozilu Audi Q3 2.0 TDI S-Tronic. Auto je dizel, Euro 6, automatski mjenjač, godište 2016. 110 kW ili 150 konjskih snaga. Stavlja na ovo lijepo, kada god sad čuri, ne mogu se ustati. Teški to sad sve učiti. To je to. Prvo nešto treba staviti tako, ne? Kako ovo. Nije tako dobro, onaj. To je vrlo lijepo dobro. Još se tamo zalepio ono ruku.
bez uzidoli, tu traktora, da ona ne zna. Ne, ovi su, on kaže, od do mene lijepo, kaže, uklanješ naprijed. Tu smo reći, super, ne dao neša naprijed. Idemo na ovaj pop lijepo. A sada u curi, to je zatvora, kod glave. Cijena ovog vozila je 36.744 marke, odnosno 42.990 maraka sa PDV-om. Ali ove naprijed, da curi, da ne kako se